dobro ako je ovo igralo. Ovo se kak je dobro ako ovo ide ovako, a kamere su tu. Sano da stoji. Što ste svi došli. Kao što znate, okupili smo se radi toga da upozorimo na činjenicu da je danas faktički 75. dan, znači su da prekšno su platili. 75. dan od kako je sklopljen dogovor sa Unijom Novom oko odloženja glomaznog otpada u Sesvetski Kraljevec. Mi smo u nekoliko navrata gradonačelniku obraćali se i pitali ga da nam da garanciju da će tih 75 dana biti održani i da će se nakon toga smeće, odnosno otpad, maknuti odavdje. Nažalost, nismo dobili niti jedan odgovor, znači nikakvu reakciju s njegove strane, pa smo bili primorani pozvati susjede, sazvati ljude da se ovdje još jednom nađemo, pozvati vas, da mu na ovaj način poručimo kako smo i dalje odlučni u tome da obranimo Sesvetski Kraljevec i Sesvete kao kvart od toga da postane novo odlagalište bilo kakvog otpada, ne samo krupnog. Svi moji prijatelji, svi susjedi, kada smo čuli, dakle preko medija, da će se Sesvetski Kraljevac pretvoriti u novu deponiju za početak glomaznog otpada, a nakon toga tko zna u što, jasno da smo prosvjedovali od prvog dana i dali apsolutnu podršku i mjesnom odboru i svim ljudima koji žive ovdje na ovom prostoru, u ovoj neposrednoj blizini. Moram se znati da je u neposrednoj blizini tvrtke Unija Nova, novo naselje Iver, koje je pretežito napunjeno i gdje pretežito žive mlade obitelji, jako puno djece, i nije točno i ne slažem se sa tvrdnjama da ovako deponiranje otpada nije štetno. Ja mislim da je i ovako deponiranje otpada, odnosno glomaznog otpada koji se sastoji i od spužvi i od guma i ne znam od čega sve, itekako štetno i opasno i može doći do emitiranja opasnih plinova, pogotovo zbog toga što je izloženo atmosferskim prilikama, nije natkriveno, nije pokrito niti za ceradama, niti sa najlonima, dakle i sigurno da stručnjaci trebali o tome dati svoje mišljenje, u koje sam ja uvjeren da će na kraju biti da se radi o štetnim plinovima.